Zavrtimo za inkluziju zajedno za nas je puno više od projekta. Radi se o priči o ljudima koji se bore za bolje sutra djece s teškoćama u razvoju i osoba s invaliditetom. Radi se o priči u kojoj se svi zajedno borimo za bolje sutra svih nas. Za nas je priča o inkluziji doslovce počela oko vrtova, odnosno zavrtila se oko vrtova. I to onih društvenih koji postoje u gradu Puli i Vukovaru, gdje su gradovi dali te vrtove na upravljanje udrugama, udruzi Zelena Istra i udruzi Žena Vukovar, kako bi one tamo provodile projekte korisne za zajednicu. U te vrtove već neko vrijeme dolaze građani Pule i Vukovara, zajedno sade, zajedno ubiru plodove, uče se, educiraju se o održivoj urbanoj poljoprivredi, a isto tako, što je možda i najvažnije, druže se. Ovaj vrt je jako dobra stvar i meni je drago što je udruga žena Vukovar odlučila se za ovako nešto i žao mi je što je ovo jedini vrt u našem gradu, jer mislim da bi mnogim ljudima bilo korisno da se mogu ovako družiti i istovremeno nešto korisno napraviti i za sebe, a i za zajednicu. Ove godine se ovo neće toliko raširiti, a možda da stavimo neven. Prvo smo zajedno s našim sugrađanima, uključujući i osobe s invaliditetom i roditelje djece s teškoćama u razvoju i udruge koje im pružaju podršku, isplanirali naše vrtove, napravili idejna rješenja, te smo onda na temelju tih rješenja u našim vrtovima izgradili pristupne puteve i postavili povišene gredice za osobe smanjene pokretljivosti. A zatim smo zasukali rukave i proveli 4 inkluzivne volonterske akcije kako bismo pripremili povišene gredice za sadnju i posadili 2 osjetilna vrta za djecu s teškoćama u razvoju. Ja mislim apsolutno da je to dobro i pozitivno kako za djecu po teškoćama u razvoju, tako i za osobe s invaliditetom. Radit ćemo kuglice. Kuglice sa sjemenkama, može? Škola za odgoj i obrazovanje Pula kao jedna, odgojno-obrazovna ustanova koja se bavi odgojem i obrazovanjem isključivo djece koje imaju teškoću u razvoju, uvijek se rado uključuje u sve ovakve uključive projekte. Svaka prilika da naši učenici nešto naučili, da pokažu nešto što već znaju je nama više nego dobrodošla. Dapače, jedna od značajki ovog projekta jesu brojne aktivnosti koje se izvode na otvorenom, van učionice. A mi najbolje i učimo van učionice, to je nekakvo okruženje iz kojeg mi najviše možemo dobiti. Danas smo zasadili 4 nove gredice, 2 prilagođene osobama s invaliditetom i 2 klasične niske na tlu. Posadili smo polikulturne gredice, znači nismo u jednu gredicu cvijeće, povrće, začin, nego smo pomiješali sve ostalo da se međusobno čuvaju, podupiru i slično i na kraju krajeva da uberemo i neki plod od toga. Željela bih reći da sam osoba s invaliditetom. Krećem se sa određenim poteškoćama i jako mi je drago da sam danas po ovako lijepom vremenu došla u prirodu. U susret osobe s invaliditetom treba napraviti veliki korak. A za velike korake moramo biti educirani ne samo oko nas, nego u nama. Znači, mora čovjek nešto imati u sebi da bi mogao shvatiti drugoga. Moramo se staviti malo u tuđe cipela, to nije uvijek lako. Organizirali smo 2 javne akcije pod nazivom Hodaj u mojim cipelama, jednu u Puli, jednu u Vukovaru. I kroz te akcije smo u stvari željeli poslati poruku građanima, ali i donositeljima odluka o tome
s kakvim se problemima, preprekama i teškoćama susreću osobe s invaliditetom i djeca s teškoćama u razvoju, ali i o tome, u stvari o potrebi za kvalitetnijom sustavnom podrškom za te ranjive skupine. Pozivamo ih da donesu svoje strategije za izjednačavanje mogućnosti osoba s invaliditetom, da osnuju svoja povjerenstva za izjednačavanje mogućnosti osoba s invaliditetom, odnosno tematske radne skupine i pravovremeno uključe kako osobe s invaliditetom, tako i sve druge dionike iz lokalne zainteresirane javnosti u procese donošenja odluka i planiranja svega što je važno. Akciji su se odazvali predstavnici grada Vukovara, grada Pule te Istarske županije koji su pozitivno reagirali na prijedloge koje smo im uputili. Želimo biti ravnopravni. To je ono što želimo poručiti svima. Znači želimo da nam se omogući da možemo imati pristup svugdje, znači da ne postoje arhitektonske barijere. Također da možemo naša djeca ići u redovne vrtiće, u škole, na fakultete i na kraju da se osobe s invaliditetom zapošljavaju, što svakako mogu, samo im treba dati šansu. Naša je želja stvoriti pravednu i uključivu Hrvatsku u kojoj nema prepreka, podjela i predrasuda prema osobama s invaliditetom i djeci s teškoćama u razvoju. A to možemo učiniti samo svi zajedno.